skupštini. Ovdje imamo četiri formalne kjetke na... Možete ih malo reći? Pa možete reći nastavno. Pored građanskog ili vjerskog šta izabereš, imaš četiri izborna paketa. Ne znam da li ti je... Imaš jezik, medij i kulturu, imaš umjetnost i dizajn i imaš zdravlje i sport. E, primjenjene nauke je vezano za predmete matematike, kemije, fizika, znači ne znam baš za matematički smjer.